Andrija Torkvat Brlić pripadnik je četvrtoga brodskog naraštaja obitelji Brlić i prema većini poznavatelja vjerojatno je povijesno najzanimljiviji i najintrigantniji član te obitelji. Glavnina njegove javne djelatnosti pada u sredinu 19. stoljeća. Publicist, političar, novinar, teolog, diplomat, pjesnik i pustolov samo su neki od dijelova kompleksne i osebujne ličnosti Andrije Torkvata Brlića. Stoga i ne čudi da njegov život i rad i dalje intrigira znanstvenu javnost. 2008. u Slavonskom Brodu svoj doprinos rasvjetljavanju povijesnih činjenica dali su brojni stručnjaci, znanstvenici i povjesničari na znanstveno-stručnom skupu. 10 izabranih radova koji opisuju različite aspekte života Andrije Torkvata Brlića uklopljeni su u zbornik radova čiji je urednik Dinko Župan. Veliki zaista rad, noseći rad u zborniku je rad kolege Mate Artukovića o dnevniku, koji je zaista ono noseći rad u zborniku. Ako je zbog ičeg, onda zbog tog rada treba pročitati zbornik. O Andriji Torkvatu Brliću smatram da građa u arhivu građa ima i zaista bi trebalo proći kroz nju još jednom i dalje na osnovu zbornika, na osnovu vlastine knjige, istraživati neke druge teme, neke druge aspekte, neke druge perspektive. Zbornik radova Andriji Torkvatu Brliću predstavljen je i u Slavonskom Brodu. Uz njega prošle godine svjetlo dana ugledalo i drugo izdanje posvećeno slavnom Brođaninu. To je knjiga Ideali, strast i politika. Život i djelo Andrije Torkvata Brlića, autorice Vlaste Švoger. Ozbiljnije istraživanje o publicističkom radu Brlića, autorica Švoger, počela je uoči stručnog skupa 2008. No postalo je puno više od pripreme za sudjelovanje na stručnom skupu. Međutim, ta istraživanja su me odvela daleko izvan planiranog okvira i zapravo iz tih istraživanja umjesto članka nastala je knjiga. Nadam se da sam na stranice ove knjige barem djelomično uspjela prenijeti ogromnu životnu energiju Andrije Torkvata Brlića, njegove velike ideje i ideale koje je slijedio i strast kojom ih je nastojao ostvariti u svojim političkim djelovanjem, jer on je to zaslužio. Ivana Brlić-Mažuranić, udana za Andrijinog sina Vatroslava, napisala je: u kratkom 43-godišnjem životu Andriji Torkvatu Brliću sve se izdogađalo prerano, pa u obzoru 1934. piše: premlad, sa 9 godina na gimnazijalne nauke, premlad sa 16 godina u literaturu, premlad sa 21 godinom, a priprava da se zaredi, i konačno premlad sa 22 godine za velike političke misije koje si je i sam stavio i koje su mu drugi povjerili. Treba zamisliti mladića od jedva 22 godine koji pregovara osobno s Lujem Napoleonom, koji nudi Italiju za Bosnu, koji obara austrijske kabinete itd. da ja dalje ne citiram. O djelovanju i životu tog publicista i političara svjedoči bogata korespondencija koju danas krije arhiv obitelji Brlić. Andrija Torkvat Brlić tako je prijateljevao sa Strossmayerom, Banom Jelačićem, Mesićem, Topalovićem, Preradovićem. Aktivno je sudjelovao u političkom književnom životu Hrvatske. Zbog svojih putovanja i načinu života mnogi i danas kažu o njegovom životu isplatilo bi se snimiti pravi pustolovni film.